Sasvim je sigurno da je dobar provod moguć bez alkohola, što će potvrditi i naredna priča iz Prijedora, gdje je organizovana manifestacija novogodišnje karaoke, i to 21. put za redom. Veliki broj osnovaca nastupalo je u okviru ovog događaja. Takmičili su se u pjevanju, a bile su i nagrade za najbolje. Prijedorske karaoke su već postale nezaobilazan dio novogodišnjih svečanosti u gradu na Sani. Neki od takmičara mjesecima su se pripremali, a učenica osnovne škole Petar Kočić iz Prijedora, Anđela Stanojević, pobjednica je ovogodišnjeg izdanja festivala Djeca pjevaju hitove novogodišnje karaoke, koji je održan u sportskoj dvorani Mladost u Prijedoru. Ona je otpjevala pjesmu Svoja i tvoja, koju inače izvodi Marija Šerifović. Pa, večeras je bilo opušteno, veselo, prepozitivno i bez treme, zato što mi je treći put da nastupam, tako da navikla sam i mislim da je ovo treća sreća. Drugo mjesto osvojila je Anja Stupar iz osnovne škole Petar Kočić iz Prijedora sa pjesmom Ginem grupe Magazin, a treće Marija Jovanović iz osnovne škole Dositej Obradović sa pjesmom Kosovski božur. O najboljima je odlučivao stručni žiri, koji, kako ističe, nisu imali lak zadatak jer su svi učesnici pokazali zavidan talenat. Pa mogu vam reći da je bio jako težak, pogotovo vokalno je bio jako težak. Odavno nismo imali ovoliko dobrih vokala. Pogotovo iz jedne škole, recimo, se desilo da imamo dosta dobrih vokala. Bilo je teško, ali eto, nadam se da smo izabrali najbolje, i sudeći po reakciji publike, mislim da smo napravili dobar redosled i izbor. Inače, Prijedor ima ovako tradiciju, jednu dobru tradiciju da djeca pjevaju hitove, karaoke, svejedno kako god hoćete nazvati. To je i za nas odrasle i za djecu jedan veliki i značajan događaj. Mi smo večeras vidjeli da u ovom gradu i u ovoj regiji zaista je Prijedor i ova regija je regija umjetnosti, ali i ova mlada generacija su pokazali da idu stopama ovih starijih, a mi znamo u Prijedoru da je Prijedor od uvijek imao umjetnike, ne samo muzičare, nego i slikare i likovne umjetnike. Novogodišnje karaoke u gradu Prijedoru traju već 21 godinu, a ove godine učestvovalo je 29 vokalnih solista iz 6 prijedorskih i jedne osnovne škole sa područja opštine Novi Grad. Organizator festivala bila je Prijedorska podružnica Udruženja estradnih radnika i umjetnika Republike Srpske, Estrada Republike Srpske, a podržali su ga brojni sponzori. Generalni pokrovitelj festivala su grad Prijedor i predsjednik Republike Srpske.